Nismo u nedoumici zato što ne znamo izabrati između dvije opcije. Kada je izbor između dva vrlo, vrlo blizak i svaki izbor nam u sebi ima nešto privlačno. Dvojbe se uvijek javljaju kada mi imamo pred sobom neku biti tešku odluku. Jer da je izbor lak, ne bi postojala dvojba. Međutim, biti u dvojbi nas ne čini neodlučnima. Koji su ekstremni ishodi određenih izbora? Mi kada vidimo ekstremni rezultat, mi možemo vidjeti najgori ili najbolji mogući scenarij određene odluke. Odluke prije svega trebaju biti naše. Samo mi živimo sa tim odlukama i sa posljedicama tih odluka. Mi bivamo u dvojbi kada nam se možda ne sviđa taj pravi izbor. Tražimo savjet kada želimo na neki način sebi opravdati, znači neke svoje odluke, neka svoja razmišljanja koja su pragmatična, a znamo da nisu dobra. Tražimo alibi za neke svoje poteze. Postavljajte pitanja, mogu li živjeti sa tim izborom i sa posljedicom tog izbora? Mi smo otklonili sve dvojbe.